Najteže od svih utakmica je bio doček. Mi nismo ni znali što nas čeka. To je stvarno bio jedan dan koji sigurno nikad nećemo zaboraviti. Nema incidenta cijelim putem, samo veselje, samo radost, samo ponos. To je naša najveća pobjeda toga svega, to je naša sreća. To kad si vidio taj puni trg, kiša pada, ljudi ostaju, ne idu nigdje. Trg je bio fenomen, trg je bio strava. Počašćen sam što sam bio jednostavno dio te prelijepe priče za koje će, ja mislim, generacije pričati. Završilo je svjetsko nogometno prvenstvo u Rusiji. Medalje su podijeljene, proglašeni su najbolji. Hrvatska nogometna reprezentacija kreirala je, sasvim sigurno, jednu od najvećih senzacija u povijesti nogometa. Momčad koju je s klupe vodio Zlatko Dalić, a na terenu genijalni, najbolji igrač prvenstva Luka Modrić, ostvarila je 6 veličanstvenih pobjeda i doživjela samo jedan poraz u velikom finalu. Padali su redom Nigerija, Argentina, Island, Danska, Rusija, Engleska. Vatreni su bili bolji od različitih reprezentacija, od drugačijih sustava i načina igre i od svih fantastičnih pojedinaca koji su nosili dresove tih selekcija. Zlatko Dalić ponavljao je i naglašavao temeljne sastojke hrvatskog uspjeha. Poniznost, skromnost, zajedništvo i domoljublje. Iz tih je sastojaka iskovano srebro i jedan od najvećih uspjeha u hrvatskoj sportskoj povijesti. Ja stalno se pitao zašto igrači imaju sjajne karijere u svojim klubima, a nisu napravili rezultat adekvatan svojoj kvaliteti u reprezentaciji. I shvatio sam da moramo stvoriti jedno zajedništvo, da ne možemo igrati svaki za sebe. I na tome sam stalno insistirao. Da stvorimo grupu koja je jaka, koja je kompaktna, koja vjeruje u sebe, koja ima puno povjerenje jedne među drugima i sa mnom, i to je ono na čemu sam ja puno sa svojim stožerom radio. Ne mogu biti ponosniji nego što jesam na naše zajedništvo koje smo imali od prve do zadnje utakmice, prvog do zadnjeg dana. Ponizni smo mi bili prije, nikog mi nikad nismo ni podcjenjivali, a ni sebe baš precjenjivali. Znali smo da imamo na svim tim natjecanjima i prije jednu veliku kvalitetu. Kohezivnost ili ta nekakva povezanost, timski duh između članova jedne ekipe je ključan faktor u timskom sportu. Postoji ta nekakva emocionalna povezanost i funkcionalna povezanost, znači koliko smo si mi dobri prijatelji, koliko se sviđamo jedni drugima, koliko se volimo i koliko mi dobro surađujemo oko zajedničkih zadataka. Sve neke velike stvari se naprave i iz dobre atmosfere, tako smo mi napravili i u Rusiji, ali ta atmosfera ne može doći sama od sebe. Mora se postepeno graditi, mora se njegovati, moraš imati normalno dobre ljude oko sebe. Tako da i one što su malo, ajmo reći, negativni, u tom kontekstu moraš ih staviti pod svoje, moraš im dati dobro raspoloženje, pozitivu, i onda kad se stvori ta kemija, uvijek bude dobra stvar. Dugo sam u nogometu i prošao sam zaista različite pripreme, različite situacije za različita takmičenja, i evropska i svjetska takmičenja. I gotovo uvijek ima tenzija i trzavica. Naravno, danas puno lakše izađu u javnost, u medije, nego što bilo prije 10, 15, 20, 30 godina. Kada nije bilo medijski toliko praćeno sve to, i bilo je puno većih trzavica
a nikad nisu izašle van. I to je možda nešto normalno kada si odvojen od obitelji, od društva, od prijatelja, tako dugačak period, nakon tako naporne sezone. Taj lijepi hashtag koji smo napravili, obitelj, jel? Da smo zajedno jedno. I to na tim detaljima koji na kraju krajeva nisu detalji, nego su bitne stvari gdje to gradiš, i to je uspio izbornik sa stožerom i prije svega tako isto s našim kapetanom da složimo to, da budemo zajedno pravi, i to se kasnije pokazalo u svakoj utakmici. U timskim sportovima uspjeh je najbolji ukoliko su izražene i emocionalna i funkcionalna povezanost. Što se tiče te neke skromnosti ili poniznosti, zahvalnosti, ja mislim da je to jako dobar put. Mislim da bi mnogi treneri kod nas mogli iz toga izvući puno. Mislim da nitko nije bliže nikakvom rezultatu ako ide iz perspektive nekakve bahatosti, najavljivanja rezultata ili mi smo najjači ili najbolji. Ako nemaš kemiju, ako nemaš povjerenje u svog suigrača, onda nećeš pobijediti, nećeš izvući korist iz tih situacija. Sa emocijama u sportu je jako teško, one su lijepe i zanimljive iz naše perspektive kad to gledamo na televiziji, a iz perspektive sportaša one donose određenu energiju, ali donose i veliku nekontrolu. Inače, u takvim situacijama u 52 dana dosta se toga izdešava na terenu, izvan terena, u kampu, posvađaš se, nije baš neka atmosfera bajna, ali to se nije desilo ovaj put. Ono što sam spoznao u ovoj 2018. u tim ključnim trenucima mi smo bili bolji, mi smo bili odlučni, mi smo bili maksimalno koncentrirani, nisu nam se događale greške sa tih prijašnjih natjecanja. Navijači su uvijek bili posebna priča kada je hrvatska nogometna reprezentacija u pitanju. Već tri desetljeća ljubav prema nacionalnoj vrsti je fascinantna. Prolazilo se zajedno kroz najteže trenutke. Bilo je tu svega, čak i zastrašujućeg političkog pokušaja uništenja hrvatskog nogometa i hrvatske reprezentacije. Bilo je grubih podjela, vrijeđanja reprezentacije i ponajboljih igrača. Prijetnji, ali duh je ostao. Preživio je najgora iskušenja. Sav tužan respekt prema svim reprezentacijama kad vidiš tribine obojene u crveno-bijelu u kockicama je posebno. Ono. Postoje skupina navijača koja tradicionalno prati neki klub ili neku nacionalnu selekciju kad god ona igra. Međutim, kad se događaju neka velika natjecanja i kako idemo u smjeru nekog rezultata, onda to postaje nekakav sve više i više kolektivni događaj i širi se nekako kao neka emocionalna zaraza i na one ljude koji ne prate nogomet inače. Mi se ubacimo u taj sportski događaj. Mi ga pratimo. Mi investiramo u njega svoje emocije. I ako se posreći da naši pobjede, onda mi kažemo, mi smo pobjedili. Mislim da ta potpora bi bilo uvijek dobro da je bezrezervna, da navijači vole svoju reprezentaciju i svoje igrače, bez obzira da li su oni više ili manje uspješni. I tada je u stvari tim igračima i lakše. A igračima je svakako važno da imaju potporu. Jaki smo jaki možda i zbog kućnog odgoja, jer smo jaki zbog dobrih trenera u školama nogometa, ali smo jaki zbog tog pritiska koji osjećamo, koji imamo i koji je pozitivan. Dijete, tvoj navijač tjera da budeš bolji. Ja sam psiholog, ali ujedno i navijač. Pa onda sam se jako dobro osjećao tih mjesec dana. Mislim, gledam svjetsko prvenstvo negdje 74. i mislim da nema ljepšeg osjećaja nego ako reprezentacija za koju navijaš igra u finalu svjetskog prvenstva. A sada, dame i gospodo, Lijepa naša! Hrvatska himna, ruke na srcu i dres hrvatske reprezentacije. I danas mnoge smeta ta ruka, koja nije stranačka,
već ruka mladića koji su od najranije dobi sanjali baš to, baš tu priliku da predstavljaju svoju zemlju u najpopularnijem sportu na svijetu. Nisu sve hrvatske reprezentacije uspjele sačuvati takvo jedinstvo, tu odanost nacionalnom dresu. U nogometu niti jedan igrač nije odbio poziv, a nekoliko pojedinaca kojima se činilo da imaju važnijih obveza, vrlo brzo su poslali isprike i molbu da se ponovno uključe. Bez obzira gdje bio šta radio, Hrvatska je... Za Hrvatsku se ne gradi novaca, za Hrvatsku nemaš ugovor. Hrvatska se veza srce i ljubav je prema tome. To je ono što nas sve veže. Za mene je to sve. Od malena, od kad znam za sebe, od kad sam prvi put šutnio loptu, od kad sam išao sa svojim ocem Rudikom na treninge, sanjao sam da ću igrati ko Bog da za neki veliki klub, da ću igrati na velikim punim stadionima, ali naravno najveća želja je biti igrati za svoju državu, predstavljati svoj narod na velikom natjecanju. Onaj dan kad dobijete poziv, ako ste te sreće za reprezentaciju, ispunili ste dio sna. Onaj drugi dan kad dobijete priliku kao dio te reprezentacije istrčati na teren i zaigrati, ispunili ste drugi dio sna, pa onaj treći dio sna ispunite kad dobijete minutažu na evropskom ili svjetskom prvenstvu, pa kad zabijete gol. I te prve dane, prve treninge, prve utakmice neću stvarno nikad zaboraviti, to će zauvijek ostati u mom sjećanju, jer nešto tako, zato se živi, zato sam počeo igrati nogomet i ne znam, jedna neopisiva stvar. Kod nas je to, ako kažem sveto, malo će biti pretjerano jer su neke druge stvari svete, ali ovo je stvarno, najmanje rečeno, jedna čast koja... koju nikad ni u jednom trenutku ne smiješ i ne smije biti podcijenjena. Ja sam tu čast imao počevši sa 14 godina. Prošao sam sve selekcije hrvatske nogometne reprezentacije. Došao sam kao dijete, došao sam kao čovjek. Prema tome imao sam i tu čast da budem i kapetan hrvatske reprezentacije preko 60 još nešto utakmica i imao sam tu čast da odigram preko 100 utakmica za hrvatsku reprezentaciju. Bilo je dobrih, bilo je loših, ali svaka je odigrana sa istom ljubavlju, sa istim žarom i sa istom željom. Ja kroz ovih 12 godina koliko sam bio u reprezentaciji nisam još ni jednog igrača upoznao kome nije bila čast igrati za reprezentaciju. Mislim da kroz svih tih 12 godina raznih profila ljudi je bilo i onih koji ne pričaju, koji su, ajmo reći, na jednu ruku izgledaju ravnodušni, koji su možda preemocionalni, ali svi oni, ti vidiš nakon tog nekog neugodnog poraza, svi vidiš da su oni zapravo jednako tužni. Kad je utakmica, prije utakmice, svi su jednako nervozni, svi jednako žele. Taj naboj mislim da se ne može mjeriti, jer s tog razloga, s obzirom da znamo šta smo sve napravili, možda ne ja, nego moj otac, i svi drugi ljudi koji su bili prvenstveno u Domovinskom ratu, koji su se borili da stvore ovakvu državu, jednostavno taj naboj neće nikad nestati i moramo biti svjesni toga da imamo privilegiju zapravo igrati za ovakvu državu. Svi mi smo odrasli u tom jednom periodu koji je možda nije bio lak i spoznali smo svi zajedno da igrati za reprezentaciju je posebna čast i koliko ljudi u našoj državi strepe za rezultate reprezentacije, to nam daje još jedan dodatan motiv da sa još većim žarom igramo za tu reprezentaciju. I znam da će biti teških situacija i da će biti teških utakmica i teških kvalifikacija, ali ako zadržimo tu, ako zadržimo to što imamo, tu čast i taj ponos koji dajemo kad igramo za Hrvatsku, onda nema brige, bez obzira na kvalitetu koja će jednom doći više do izdržaja, drugi put manje. Hrvatska reprezentacija je svetinja, Hrvatska država, to je za nas sve. Jednostavno, kad si daleko od kuće, kad si u svojim klubovima gdje igraš u inostranstvu i kad se vratiš u svoju domovinu, jednostavno zaželiš se svojih ljudi, svoje hrane, svega svojega i onda
onda je jednostavnije i stvoriti tu atmosferu. Svi se vrate kući i homogenost raste. Ja ne želim da se to brzo zaboravi. Ja ne želim da ova generacija mlađa koja dolazi, koja moraju cijeniti neke stvari i moraju shvatiti da nije sam tak lako ući u reprezentaciju i evo te, igraš. Trebaš zaslužiti. Kad sam ja bio mlađi je bilo tako, sad kad sam stari igrač isto je tako i tako će uvijek biti. Na trenutak smo pomislili, dogodit će se čudo. Zemlja svjetskih doprvaka, srebrnih nogometaša, izaći će napokon iz infrastrukturnog gliba. Zasjeće stadioni, igrališta, novi tereni na kojima će rasti novi junaci za neka druga vremena. Možda se napokon promijeni i društvena paradigma. Stanje u društvu je bilo dosta pesimistično. Mladi se iseljavaju, nemamo nade, nemamo optimizma. I doslovce nama je trebala jedna pozitivna euforija. Trebala nam jedna injekcija koja će nam vratiti taj optimizam. Trebao nam je taj uspjeh da vratimo vjeru u sebe. Nažalost, ta euforija je trajala nekoliko mjeseci i onda je opet splasnula. Znate, ja razmišljam, da li su ti uspjesi stvarno nešto bitno promijenili? I čini mi se da ima jedna stvar koja je stvarno donijela jednu bitnu promjenu. Znate, neke prazne priče, nekih praznih ljudi koje svaki dan gledamo, postaju zbilja inferiorni u usporedbi sa ovakvim uspjesima. No, on gdje je puno jači efekt je ovaj društveni, na jedan osjećaj, društveni osjećaj u stanovništvu, osjećaj povezanosti i socijalne kohezije. Jer zapravo vi, kada imate nogomet i nogometna reprezentacija, je možda jedina stvar koja je zajednička nekome čovjeku, top menadžeru u multinacionalnoj firmi i nekakvom čovjeku koji je možda nezaposlen, koji je na rubu na socijalnim marginama društva. Mi smo po pitanju ulaganja u kulturu peti u Europi. Po radio i televiziji prvi po količini ulaganja kada podijelimo sa BDP-om i također u civilne udruge, religijske zajednice i političke stranke prvi u Europi. A onda imate sport u toj istoj statističkoj jedinici i tu smo 27. od 28. Znači nevjerojatan nesrazmjer i zapravo izraz koliko zapravo država vrednuje sport. Nismo mi to dovoljno iskoristili, dovoljno pod navodnike naplatili, to je naše srebro. Na primjer, govorili smo nakon tog svjetskog prvenstva dočeka, evo stadion, evo dan danas nije se pomaklo milimetra u stadionu. Da nemamo uvjete, nemamo kampa, nemamo infrastrukturu. Ja sam rekao, dođu turisti, ne znam otkud, iz Koreje, iz Kine, u Hrvatsku, jer je Hrvatska vice prvak svijeta, a nigdje ne vide da stoji slika Luke Modrića ili Hrvatske reprezentacije da piše ovo su vice prvaci svijeta, ovo je država vice prvaka svijeta, ovo je zemlja iz koje su potekli viceprvaci svijeta. Bila ludnica, neki su htjeli malo ispavati, nije tu moglo doći od nas drugih, feštalo se, pjevalo se, pilo se, stvarno je bila atmosfera vrhunska i očekivali smo, bit će lijep doček, puno ljudi, bit će dosta ljudi, puno ljudi, odit ćemo na trg, pjevat ćemo. Nama su piloti javljali u avionu, jest da nije se baš bilo ni trijezno u tom avionu, ali javljali nam se koje su, koliko ljudi na cesti i šta, ali niko to u tom trenutku nije doživljavao, jer u tom avionu
Inače, kad se uđe u avion, daje se džus i voda, ovdje se davala viski kola ili ne znam, tako da sumnjam da je iko bio uopće razmišljao o nekoj brojici još u avionu. Rekli su nam tipa u 3 sata da ćemo sletit, dečki su rekli malta ne, a to će biti nekih sat, sat i pol. U 5 smo mi, 5 i pol smo mi već doma, presvučemo se i da odradimo ovaj završničku večeru koja je bila možda rezervirana 6:30, 7. Prvi taj osjećaj neki dočeka i osjećaj ej, vraćamo se kući narodno, napravili smo fenomenalan rezultat. Sam sjetio te kad smo ušli u hrvatski zračni prostor, kad su nas dočekali migovi, kad su nas pratili do kraja. Pobjednička hrvatska vojska pozdravlja vatrene. Dobrodošli u Hrvatsku, zemlju pobjednika. Hrvatsko ratno zrakoplovstvo zahvaljuje na časti da prvi dočeka pobjednike na povratku domovinu. Kad smo se počeli spuštati, kad je signal već počeo dolaziti, kad su počeli dolaziti poruke, kad smo preletili trg, vidjeli smo da nije to baš tako, da je tu puno više ljudi, da je tu puno više emocija. Zrakoplov je u zračnu luku doktora Franje Tuđmana sletio u 15:22. 16. srpnja, dan koji će veliki Zorislav Srebrić proglasiti danom nogometne zahvalnosti. Sljedećih 6-7 sati pretvorit će se u najveće, najpristojnije i najsretnije okupljanje građana u povijesti Hrvatske. Dočeci su bili nešto što smo mi kao djeca sanjali od 98. kad se sjetimo tog dočeka. Kako je ta generacija imala, naravno da smo mi, kad smo krenuli igrati za reprezentaciju, da je naš to sam bio, da jednog dana nas tako Hrvatska dočeka kao heroje. Mi smo pričali toliko puta pre svakog natjecanja da nas neko dočeka ko Janicu, ko Gorana, ko rukometaše, ma da ih bude 20.000, nema veze. Već na aerodromu vidimo vatrogasci, voda, bus nas čeka, ljudi se počnu derat, prezime, ovo, ono, vi ste naše, ljudi, ok, lijepo, ajde idemo dalje. I mi onda s bus. I pitaš šta se tome događa. Ti si došao u Hrvatsku, izgubio si u finale, a dočekam si kao pobjednik, kao prvak. I sad evo, se najveš. Bio je jedan stari čovjek koji je plako nevjerovatno. Plako, tamo kad smo krenuli s aerodroma, plako. I samo mi je dovikao raketa. Za ovaj trenutak sam dao uvijek sve za svoju Hrvatsku. Toliko radost, toliko ljubav ste dali našem narodu. Tako mi je rekao, da ako treba da sutra umrem, sve sam doživio što sam želio u životu. Da vidim Hrvatsku sretne, da ljudi uživaju jedan od drugoga i to je sve što sam želio. I te riječi, to neću nikad zaboraviti, to je stvarno trenutak koji puno više nego i medalja i svjetsko prvenstvo. I sve što više odmičeš više i više ljudi. I tamo negdje onako kod Buzina, čovjek, veteran, bez noge, kleći na koljenima, a sa strane su mu kolica, živak drži zastavu i kaže: vi ste mene napravili ponosnim čovjekom. Sad znam za što sam se borio. Baš smo prolazili kroz moj kvart i to sve, to je Sloboština, Dugave i to je bilo... I taj osjećaj ipak ono, kad vidiš da ne rijeku ljudi tek, a tek smo blizu Zapruđa i to, onda svima nam je bilo jasno da će ovo trajati dosta dugo.
bilo je dijete od par mjeseci vjerojatno, mislim da nije moglo imati više, par mjeseci, meni se mali rodio par dana nakon svjetskog, tako da žimku ono sad koliko može imati, još sam svjež, moralo imati nekih par mjeseci, nije moglo imati više. I onda vidim nakon 10 metara, vidim dedu koji mora imat prek 9 banki, on mora. Ovoga, i onda tak da ono skužiš da su, svi su došli. U Hrvatskoj taj dan su svi disali i živjeli ko jedan. Nije bilo razlike ko je šta, si voditelj, jel si igrač, jel si policajac, jel si doktor, jel si bilo šta, svi su bili ko jedan, nije bilo nikakve razlike. Nije dug put od zračne luke do novozagrebačkih kvartova. Uz cestu su bile tisuće navijača. Ipak prave dimenzije dočeka postale su jasne kad je autobus s reprezentativcima Hrvatske nešto prije 18 sati prešao rijeku Savu. Vukovarska i Savska bile su gotovo neprohodne. Vatrenima će trebati sati da se probiju do trga. Od sve te gomile ljudi koji su bili uz cestu, ja sam imao majicu koju sam ponosno nosio, brate, ja sam iz Miholjca, od Toksare, pjevača našega. I od sve toj gomile ljudi uz cestu, on. I on maše, ja mašem njemu, pokazujem mu majicu, on sam sretan, ja sretan. Kad smo ja i Dalić bili jedan pored drugoga i žena došla pored nas, u stvari trčeći došla pored nas, jadna imala, gospođa imala 60 godina. Primila se oba dvojicu za ruke i prvo je poljubila mene u ruku i njega onda i kaže, momci, hvala vam za ovo, muž mi je poginuo u ratu, dali ste mi sad nade za život. E, tu sam ovdje i ja suzu pustio. To je... Da. Ako izuzmemo da su visili sa autobusa, da su stajali na krovu gore, oni su krasni dečki koji su imali zašto slaviti. Znači svaki njihov, neću reći krivi korak, ali je bilo je tu nepromišljenih situacija s njihove strane. Ne zamjeram im apsolutno ništa, niti nitko može zamjeriti, ali to je bio njihov dan. Da mi je bilo sve jedno kad su stajali na krovu gore, a ja ne smijem dirnuti ni kočnicu, ni gas, apsolutno ništa, jer svaka moja reakcija na papučicu bilo čega, gasa ili kočnice, je njihov pad odozgo. I u tim trenucima mi smo na busu pazili jedna druge, kao na svoju obitelj, jer bilo je, malo je kišca pada, malo je bilo klisko, malo je neko se zaneseo euforiju. Kad ti vidiš oko sebe, više nemaš kontrolu. A malo je bilo opasna situacija na tom busu, visoko smo bili, pa i one žice, pa nadvožnjaci, morali smo paziti jedna druge. I to je bilo sve spontano, to se bilo normalno. Da ako je Vida skočio gore na bus malo klisko, da ne bi pao da ga mi drugi čuvamo. Lim je bio sklizak, jednostavno sam se poskliznio, ali Subo je bio opet na pravom mjestu, u pravo vrijeme, uhvatio me i to je samo pokazalo koliko ovoga smo mi bili brat uz brata i šta smo značili jedan drugima. Sada više nisu bili deseci, već stotine tisuća ljudi. Policija javlja da je u središtu Zagreba više od 200 tisuća uz trasu puta i još 100 tisuća nagurano na trgu Bana Jelačića. Čekaju satima, vruće je, sparno, ali nema niti jednog jedinog incidenta. Hrvatska, Zagreb čekaju svoje junake. Žao mi je i nikad se neću oprostiti što nisam prenio igračima prije utakmice sa Francuskom, sa Engleskom, dakle polufinala. Taj dojam, šta mogu očekivati, napravili mu taj korak prema medalji, šta mogu očekivati kad se vratimo u Hrvatsku. Govorio sam u krugu stožera šta možemo tu ići i mislim da sam uspio dočarati ono što nas čeka, iako sam i ja bio iznenađen obimom time. Jedina stvar koju mi mogu reći mi je bilo žao, tokom tog dočeka, s obzirom da su mi roditelji išli autom u Rusiju i bili su od prve utakmice do finala. Moj otac se vraćao sa mojim najboljim prijateljem iz Rusije autom i naravno da nisu uspjeli stići u to vrijeme da dosjete, dožive taj doček. Mamu smo lijepo poslali na avion za Zagreb, a Joža i ja poslije finala, poslije dodjele
pehara i medalja, nagrada. Sjeli smo se u auto u 11 sati na večer i rekli smo idemo, pa kad dođemo, dođemo, ne. I dobro smo išli, 24 sata smo se vozili sa minimalnim stajanjima. Čak smo skoro, koliko su oni sporo išli od aerodroma do trga, skoro smo ih i stigli na kraju u Zagrebu. Ne. Jednom trenutku Andrej je poslao jednu poruku, a budući da sam bio vožnji, onda sam dao Tinu da on to malo pogleda, a on se počeo plakati. Rekao, Tin, šta plačeš ono? A onda je Andrej tu poslao poruku jednu kušme da mu je posebno žao što njegov otac i njegov najbolji prijatelj ne mogu prisustvovati tomu. To se ne može opisati što smo mi u tom trenutku prolazili. Jednostavno, skoro nisi trebao ići na WC, mi smo stali tek na kraju. To je takav adrenalin, tako nešto. Ti ljudi svi na tim ulicama, vičeš, galamiš, pozdravljaš sve, sretan si, pjevaš s njima. Planirano je da mi stanemo u Savskoj, da bi se dečki mogli okrijepiti, jer to je ipak 5,5-6 sati vožnje, takve vožnje. Imali su pića, imali su hrane, znači jednostavno je to moralo negdje, fiziološke potrebe su morali obaviti. Tako da je bilo dogovoreno da ćemo stati u Savskoj. U Savskoj smo bili možda 15 minuta dok je ta okrepa i to trajalo. Problem je bio taj što su oni sve iz tog kolegicinog Aninog autobusa prebacili k meni. Znači mi smo svi, odnosno oni svi su trebali sa mnom do trga. Međutim, to je bilo preveliko opterećenje nakon toliko sati vožnje da bi to vozilo to izdržalo. I onda su se prebacili u taj drugi bus kod kolegice Ane i ona je to profesionalno odradila do kraja. Odmor kod zagrebačkih vatrogasaca pa novi autobus s novom vozačicom. Vatreni su oko 19.30 ponovno bili na ulici. Još je manje od kilometra do trga Bana Jelačića, a trajalo je još sat i 20. Nama je to prošlo kao da je bilo pola sata, tako da stvarno smo uživali u svakom trenutku s našim ljudima i zahvalni smo što su došli u tolikom broju nas dočekati i opet nam pokazali da smo stvarno nešto napravili veliko, da smo, ajmo reći, na tih mjesec dana ujedinili Hrvatsku, da smo disali svi ko jedan, oni i mi, i to smo naravno mi osjetili. Nije slučajno da je na kraju došao taj rezultat. Niko se nije probudio razočaran, ljut tih mjesec dana, svi su bili veseli, sretni. Niko nije razmišljao o plaći, o kreditima, o novcima, nego samo o Hrvatskoj, o dresu, kako ću nabaviti dres, gdje ću navijat, gdje ću gledati utakmicu. Toliko zadovoljstva smo donijeli Hrvatskoj, ponosa, i da čovjek jednostavno to nikad ne zaboravi. Napokon, nakon gotovo 6 sati, hrvatska nogometna reprezentacija stigla je do trga. Strast je proključala. Ljudi koji su ih čekali, potpuno iscrpljeni, našli su novu snagu i pjesma je gromko odjeknula gradom, Hrvatskom, svijetom. Ljudi, hrvatska reprezentacija je stigla, vatreni su stigli. Ajmo na veliki pljesak za njih, vola svijet! Dame i gospodo, najljepša himna na svijetu! Lijepa naša domovina! Yeah.
danas dobroveće svima prvo. Mislim da je večeras jako teško pričati, ovo je puno ljepše gledati i uživati u ovome. Hvala vam što ste prepoznali da smo ostavili srce u Rusiji i što ste nas došli bodriti u ovolikom broju i zahvaliti nas na tome. Mi smo u Rusiji igrali za sebe, igrali smo za svoje obitelji, igrali smo za vas, za cijelu Hrvatsku. Za sve Hrvate u Bosni i Hercegovini. Za sve Hrvate u dijaspori. I za naše branitelje. Njih ne bilo ni ove šahovnice. Ljudi, hvala vam najljepša na ovome. Ovo samo mi Hrvati možemo napraviti. Niko drugi! Šta da vam kažem osim, hvala Hrvatska, hvala Zagrebu. Mi smo ostvarili naš san. Hvala vam na svemu. Ništa, ja sam ostao bez glasa, mogu vam samo reći u ime ekipe hvala, jer ovo što ste vi nama priredili u ovih proteklih pa mjesec i po, to nismo nikad u životu doživjeli i mogu samo otpijati jednu našu koju isto volimo otpijati. Ovdje nitko nije normalan, nije normalan, nije normalan. Hoćemo jednu sliku paliti Epic Brozo. Svi zajedno. Svi zajedno Epic Brozo! Ajmo, pripremi se! Ajmo, Epic Brozo! 3, 4, sad! Ali vi ste prepoznali da smo mi dali sve od sebe. Da su dečki dali sve od sebe. Nosili hrvatski dres i dali sve od sebe. A vi ste bili najbolji navijači na svijetu i hvala vam lijepo na ovako dočeku, na ovakvoj predstavi koju ste nam pokazali. Jer mi smo dali sve od sebe, a vi ste dali sve od sebe. Neka ova večer i ovo svjetsko prvenstvo ostane svima nama u najljepšem sjećanju i uživajte. Ugodna večer svima iznad svih Hrvatska. Ajmo! Trg je bio strava. Se popneš na pozornicu, pogledaš i kako vidiš ispred sebe more ljudi i onda vidiš te baklje koje se pali i onda to sve skupa djeluje kao more i kao no, magično je bilo. Nije djelovalo stvarno. Jedino mi je žao što nismo ostali duže na trgu, što nismo ostali duže pjevati iz nekog razloga i da je meni u tom trenutku možda bilo u glavi kliknulo to nemojte ići kući. U kući imali smo mi još neku poslije večeru igrači, možda bi potencirao to da se ostaneš još više, naši ljudi su to zaslužili. Kad se sjetim suza krene, šta piriš u zove, svake moram reći da sam jedno 4-5 puta proplako i zaplako. Poslije više nije bilo ni ovih suza za plakanje, ali jednostavno čak bi rekao taj doček
je prva stvar koju će se sjećati tokom cijelog života i koju teško je da ćeš moći uopće prepričati svoje djeci i unucima. Hvala Bogu da imamo video zapise, ali opet taj osjećaj unutar sebe vjerojatno nikad nećeš moći pošteno ispričati. Što mi je rekao ruski izbornik, kad si tužan, samo se toga sjetiš. Drugi si na svijetu, dočeka u Hrvatskoj, onda mora biti ponosan i sretan. Ja dan danas nisam svjestan o tom dočeku, o cilome svjetskom prvenstvu. Dan danas kad u klubu leži na stolu, tamo krajem terapiju ili pripremu za trening, pa gledam na Instagramu, pa moguće da smo mi ovo napravili, da je ovako, pa onda to ne možeš zamisliti. Da pogledaš ovu medalju, imaš doma medalju, čudo. Da vam budem iskren, još nisam pogledao te sve utakmice, još teško gledam te sažetke, te videoklipove na YouTube-u, jer srce proradi, glava proradi, emocije, suze oči na oči, tako da to je za sada još sve po strani što se tiče mene. Zagreb je pokazao odanost i ljubav, ali i drugi su gradovi čekali svoje sinove, svoje junake. Prvo je bio Zagreb, pa je bio Split. Da ne zaboravim isto, jer provao sam toliko godina u Hajduku i znam stvarno isto, iako je bilo toliko problema u prošlosti, znam isto što Splićanima znači to i stvarno i na Rivi je bilo nevjerovatno, neopisivo. Hvala vam ljudi, ujedinimo se svi zajedno, možemo puno toga napraviti. Hvala svima! A što da vam kažem, sve ste vidjeli? A kako će biti ovo, ovo je nemoguće, samo ovo Split može napraviti. A prezadovoljan! Treći dan, eto, u mom rodnom gradu, opet svi na ulici, opet ne prospavana noć, toliko djece, toliko potpisa, toliko slika, ne znam, stvarno, ta tri dana, mislim da stvarno neću nikad zaboraviti. Nakon toga u mom rodnom gradu, šta da kažem, ono, emocije nevjerojatne, evo sad se naježim kad to spomenem, bilo je stvarno predivno, još taj ljepši dojam da je to more, gdje smo išli sa brodovima, okolo svi ti brodovi, tako da i onda na taj, kod Donata tamo, stvarno fenomenalno i to je ono, stvarno će ostati za cijeli život i nezaboravni trenuci. Zadarska dica su ja, Luka, Šime i Livi. To je krenulo onako kad smo bili na svjetskom, kad smo pobjedili prvu utakmicu i onda kao namo se uslikati, mi smo iz Zadra kao zadarska dica i to je krenulo tako. Jeli, pobjedili jednu, pobjedili drugu i tako malo po malo smo krenuli s tim da kao zadarska dica. Cijeli dan je to trajalo i bilo je, to je bilo na trgu, ali bilo stvarno ljudi, nisi mogao blizu njih doći koliko je ljudi bilo i stvarno su im priredili super doček, tako, a i zaslužili su da im se priredi. Po meni je to, oni su stvarno zaslužili da im se to priredi, čak i veće stvari nego što je samo doček. Naježio sam se, to je jedno iskustvo, to jest događaj koji je, mislim da je urezan u sjećanja i svih Miholjčana koji su tu, jer tako nešto, pitanje da li će se ikad dogoditi. Opet i kolika je vjerojatnost da baš naš Domagoj je u tome bio, sve govori, iz jednog mjesta koje je 5000 stanovnika,
biti drugi na svijetu, to je jednostavno neprocjenjivo i mislim da je svakom koji mi Miholjčanin treba biti ponosan na to. Kasnio je, on je se probijao 2-3 sata, tako da smo ga očekivali oko 7, on je tek oko 10 došao na binu. Nije se očekivalo baš toliko ljudi, ali ljudi su zaista dolazili iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, ne samo iz Bosne i Hercegovine, nego iz Dalmacije, dosta prijatelja došlo iz Slavonije, tako da neopisivo, zaista neopisiv jedan događaj gdje on isto, mislim i on isto bio sretan i zadovoljan, mislim da će mu to ostati ono zapamćeno jer Lilno ne pamti takav doček. Dan i danas tamo se organiziraju svako ljeto neki turniri gdje se svi zajedno okupimo, družimo, neko osvoji turnir, neko ne. Gledaju se utakmice reprezentacije i to je to jedno zajedništvo tog manjeg kvarta koje je stvarno mi zauvijek ostalo u srcu i mogu reći najljepši doček bez obzira na trg mi je bio taj, jer kad te dočekaju ljudi s kojima si odrastao, kojima si nekima postao kroz taj period i idol, njihove djeci, to je ipak nešto puno ljepše. Žena iz Rapca, to je moje što se tiče ljetovanja najdraže mjesto, jer je malan gradić, miran i za mene nema ljepšeg. I stvorila se ta neka ideja, meni Franka govori, mi sljećemo, bit će doček u Rapcu, koji doček u Rapcu, za koga? Kao za tebe, ali koliko sam ja shvatio, Istra nije imala ni jednog igrača, Istra je jednako navijala za Hrvatsku, živjela za Hrvatsku i mislim da je to bila prilika da ti Istrijani naši isto vide bar jednog reprezentativca u svojoj toj županiji. Eto, bila mi je iznimna čast što sam bio to ja. Za Hrvate nezaboravno, posljednje svjetsko prvenstvo polako odlazi u povijest. Nova nogometna uzbuđenja ponudit će nam nadolazeće europske i svjetske smotre. I one će poput Rusije iznjedriti svoje junake. Tko zna, možda će ponešto osvježeni vatreni opet biti u borbi za vrh. Iskustvo im ne nedostaje. Mladosti također. Po meni mislim da se ne trebamo bojati za budućnost hrvatskog nogometa. Hrvatska reprezentacija, zato što ima stvarno, koliko sam mogao pratiti mladu reprezentaciju, jako puno talentiranih, dobrih igrača i ja vjerujem da će kroz utakmice još više napredovati i da će biti pravi igrači za hrvatski nogomet, za hrvatsku reprezentaciju. Mislim da smo mi Hrvati u stanju napravili ponovo jedan takav veličanstven uspjeh i to nadmašiti, jer mislim da za nas nema granica bez obzira o čemu i o kome se radilo tu. Smjene generacija nisu lake, ali osim Sube, Mandže i Charlija, tu je ostao, ajmo reći, taj kostur sa svjetskog prvenstva, tako da bi mi trebali tim mlađim dečkima iz mlade reprezentacije koji su već pokazali dosta talenta, dosta kvalitete i igraju u dobrim klubovima, da mi bi im trebali pomoći da se šta lakše uklope i da, naravno, preuzmu te naše neke uloge u budućnosti. Teško je, pogotovo, ne znam, Modriću, Rakitiću ili Mandžukiću napraviti nešto više kad su praktički sve osvojili, ali mislim da je tu zapravo ta caka kako biti pravi sportaš, kako biti pravi čovjek i biti najbolji ne jednu godinu, nego niz godina. Mislim da bi trebali naučiti nešto iz svega ovoga. To je jednostavno da nastavimo dalje tim tempom. Ja znam da je to teško, ali vani u Europi
u top klubovima, tako se radi. Znači, pobjediš, osvojiš nešto, idemo dalje, nema previše za veselje. I uvijek se trebaš nadati da ćeš napraviti još bolji rezultat. Ja se nadam da ćemo mi napraviti sad na Europskom prvenstvu bolji rezultat, da ćemo biti, ko Bog da, prvaci, da ćemo obraniti i biti u finalu za tri godine na svjetskom prvenstvu. To je, takav stav mora imati svaki igrač, svaki čovjek, moraš. Moraš dati sve od sebe. Mislim da nećemo na ovom stati.